Sada bih zamolio Tanju Virant i Lidiju Valpotić da dođu ovdje i da nam kazuju stihove. Zašto me siliš, gospodine, da idem kroz pustinju? Mučim se u trnju. Treba mi samo jedan znak od tebe da se pustinja promijeni, da suhi pjesak, da horizont, da veliki, tihi vjetar ne bude više ništa strano i slučajno, nego široko carstvo kroz koje spoznajem tebe. Želim ti mir u svijetu u kojem živiš i u najmanjem kutu srca gdje se drži istina. Želim ti vjeru koja će ti pomoći da odrediš svoj život i svoje življenje. I želim ti ljubav, tako da sve ostalo bude vrijedno. Želim ti hrabrost, da budeš topao kada svijet bude više želio da si hladan. Divim se ljudima koji znaju oprostiti, koji znaju zaboraviti i iznova započeti. Divim se ljudima koji osjećaju kako je bol neizbježna, koji slute opasnost ravnodušnosti, koji, makar ih peče još svježa rana, opraštaju i ljube. Bol je vjera pratila života, sjena je naše svjetlosti. Ako mi ne priđeš, ako ti ne priđem, ovo što zovemo život, biti će smrt.